I vidite, novi episkop ili sveštenik, u hirotoniji sveštenik, on pred mnogim svjedocima, pred samim svetim duhom, ispovijeda da će učiti i propovijedati onako kako su učili i svi prije njega. U apostolskom duhu i nadahnuću duhom svetim. Tu nema izmjena. Pa ću ja sad onako da dodajem nešto, neka nova učenja. Ne, crkva to ne dozvoljava. To je vrlo strogo. Ako krenu neka novačenja, ili ti neki danas prisutni modernistički trendovi, to je, da kažemo, prihvatanje principa evolucije. Pa dobro, nekad je bilo tako, ali, znate, sad vrijeme je ovako, pa ćemo... Nema toga, vidite, to nema veze s vremenom. To je duh vječnog Boga, to su vječne istine, to su vječni dogmati, razumijete? To su vječni, nepokolebljivi blagoslovi. Če ćeš ti, druže, da tu diraš, da ti nešto tu mijenjaš, koriguješ, oduzimaš, dodaješ? Nemo to. Zato i sveti apostol Pavle Timoteju kaže pred mnogim svjedocima da ovo što si primio od mene sačuvaš i predaš drugima.